nakon što su javna ustanova Lokrum i općina Konavle potpisali ugovor o poslovnoj suradnji kojim se ustanova obvezala dostaviti 500 gratis pokaza za 4 mjesečna besplatna odlaska na Lokrum za stanovnike Konavala koji imaju prebivalište na tom području, svi zainteresirani pozvani su da od 21. svibnja dođu u prostorije općine Konavle kako bi ostvarili pogodnosti besplatnog odlaska na otok Lokrum. Proslava blagdana Svetog Leopolda Bogdana Mandića održat će se 19. i 20. svibnja u Svečevu svetištu u Padovi u organizaciji Hrvatske zajednice u Venetu i Hrvatske matice iseljenika Podružnice Dubrovnik. Biće to ujedno i 12. susret Hrvata Italije, a u prigodnom programu sudjelovat će mješoviti pjevački zbor Libertas koji će pjesmom uveličati euharistijsko slavlje. Udruga Orlando obilježava 19. rođendan i to trodnevnim programom koji započinje sutra slušaonicom studentskog radija Sveučilišta u Dubrovniku UNIDU pod imenom Megafon. Program će se nastaviti u subotu i to filmskom projekcijom retrospektivnih uradaka filmske sekcije, a u nedjelju koncertom dubrovačkih grupa, čime će se zaključiti ova proslava. Sva događanja održat će se u prostoru Udruge mladih Orlando uz slobodan ulazak. Petak na Dubrovačkoj televiziji od 21.35 donosi emisiju iz arhiva našeg programa S carem na kavi. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.